Slijedi garaža. Kako se razvio Homo sapiens? Kako je iz istočne Afrike krenuo u osvajanje svijeta? Te kako se pritom mijenjao? Doznaćete u novoj BBC-evoj dokumentarnoj seriji Putovanje naših predaka. Karijera i buran ljubavni život. Ljubav? Odvešće ga u tragediju. Epilepsi. Ovog ponedjeljka priča o životu karizmatičnog glazbenika, popularnog pjevača Iana Curtisa u biografskoj drami Kontrola. Dvoje televizijskih voditelja. That's the kind of cat that could scare a dog. Zabavljaće vas ispred i iza kamere. Are you crazy? My friend Lisa. U humorističnoj seriji Povratak na novo. See you later, Pittsburgh. Biograd, 15. svibnja i svečanost dodjele diskografske nagrade Porin 2010. U glazbenom dijelu nastupaju Josipa Lisac, Led 3, Neno Belan i Fumensi, Teddy Spalato, Kawasaki Trip, Toni Cetinski i drugi. Svečanom dodjelom Porina vode vas Zrinka Cvitešić, Duško Modrinić i Mladen Badovinac. Ne propustite 17. Porin uz futuristička iznenađenja, mnoštvo nominiranih i nagrađenih, izravno na prvom programu HTV-a. Pratite dodjelu najprestižnije hrvatske glazbene nagrade uz Pan. U ovoj ste kući odrasli. Napravili prve korake. Preživjeli prvu ljubav. No dođe vrijeme kad postane tjesno. Primite Kvaku u svoje ruke i otvorite put novim stambenim prilikama. U čemu je Kvaka? Zna Raiffeisen stambena štedionica. Bex vam predstavlja najveći svjetski glazbeni spektakl. Prvi put u Hrvatskoj. Fat Boy Slim. Dođi i na svojoj koži osjeti bit koji je prodrmao cijeli svijet. 28. svibnja, Umag, Fat Boy Slim. Ovo nije samo koncert, ovo je experience. Tražite svoje mjesto pod suncem na pravoj ste adresi. U nagradnoj igri za nove i postojeće štediše osvojite dvosobni stan u centru Zagreba. Raiffeisen stambena štedionica. Mobitel u ruke ako želiš karte za T-Mobile i Music Festival. Pošalji SMS na 60098, osvoji dvije karte i zaroni s friendom u more dobre glazbe. Vidimo se. T-Mobile. Živjeti zajedno. Da mi Zuba rekao da je da... Slijedi, odmori se, zaslužio si. Jer da im je neugodno što se to tamo dogodilo, da me pita što ću, a ja sam koji sto pare kupio. A sad u Evropu s Goranom Ilićem. Švicarska je zemlja bogatstva gdje ljudi skromno žive. Kovač na obali jezera Mađore ne želi prodati svoju kovačnicu, a fizički rad cijeni kao umjetnost. Načelnik općine Brisago sa 80.000 dolara po stanovniku radi volonterski. Hotel Castello del Sole uzgaja voće, povrće i stotine tona riže, a drži magarce. U budućnosti će neka švicarska jezera biti plovno spojena s Jadranom. Dosije HR predstavlja kandidate koji se bore za mjesto prvog SDP-ovca ili prve SDP-ovke Zagreba. Hoće li novo vodstvo surađivati s aktualnim gradonačelnikom Milanom Bandićom još pune 3 godine ili će se tražiti referendum o njegovoj smjeni i prijevremeni izbori u metropoli?
Kako se zbog 33 lipe može doći do suda u Strasburu? Pogledajte u procesu. Ne propustite glazbeni spektakl iz Biograda, najbolje od Porina. Večer svih hitova i pjesama godine u dosadašnjih 16 Porina. Najpopularniji izvođači i autori u večeri koja će vas posjetiti na pjesme koje ste voljeli, a volite ih i danas. Porina je dobio. Pratite dodjelu najprestižnije hrvatske glazbene nagrade uz Pan. Fenomenalne cijene u Konzumu. Sve za punjenu papriku, mljeveno meso, nevjerojatnih 19,99. Paprika babura, samo 14,99. A za osvježenje, jagode, samo 9,99. I sladole 20 litra, 9,99. Ne propustite novi Konzumov katalog. Promijeni ploču, uz tjednu Simpa opciju Spika i razgovaraj 120 minuta unutar mreže za 0 kuna po minuti. Odaberi i novi Simpa paket. T-Mobile. Živjeti zajedno. Dobro, evo, ja mogu tri mjeseca bez Karlova. Snimljeno. Ne, čekaj. Idemo se kladiti. Kladit ćemo se, ali čekaj. Kamion dobiješ. Šta ćemo kamion? Kamion pun Karlovač. Ako izdržim tri mjeseca bez Karlovačko, kamion pun Karlovačko je moj. Oklada je pao. Ajmo mi nazdraviti. Da, nazdravim. Oklada počinje sad. Vitkije tijelo tijekom vašeg sna. Sada je to moguće. S tretmanom Somatoline Cosmetic za vitkije tijelo intenzivni noćni, koji čini vaše tijelo vitkijim do 33% u samo 2 tjedna dok vi spavate. Somatoline Cosmetic. Djeluje broj 1 u ljekarnama. Jeste li znali da ABC sir čine samo 3 zdrava sastojka? Mlijeko, vrhnje i malo soli. Za potpuni zdravi užitak cijele obitelji. ABC svježi krem sir. Jedem zdravo i prirodno. Smetaju vas bolovi u vratu i leđima? Uklonite ih. Neofen Plus Gel brzo i učinkovito uklanja bolove u vratu i leđima, zglobovima i mišićima. Neofen Plus Gel, jači od svih bolova. Belupo. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama, upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Da, imam toliko godina, ali nemam bore koje to dokazuju. Da, imam toliko godina, ali nemam bore koje to dokazuju. Nivea Q10 Plus koristi tajnu vaše kože, koenzim Q10, i učinkovito smanjuje bore. Poboljšana UVA zaštita spriječava nastajanje bora uzrokovanih izlaganjem suncu. Nivea Q10 Plus, jednostavno lijepa koža. Od malena je važno naučiti da su i masnoće sastavni dio našeg tijela. Masnoće moraju osigurati 30% naše energije svaki dan, kako bismo očuvali svoje zdravlje i pritom uživali u okusu. Margo ima jedna zdrava veza. Priželjkujete tijelo spremno za pokazivanje na plaži? Još nije kasno. Večernji list donosi bogati prilog na 24 stranice s najboljim dijetama i savjetima za mršavljenje. Sutra samo u Večernjem listu. Večernji list, jednostavno više. Zamislite da kupujete odjeću, a ne morate ju platiti. Već to za vas učine vaši računi. Membership Rewards program slavi 10. rođendan, a članovi programa transakcijom većom od 100 kuna na American Express kartici ulaze u nagradnu igru u kojoj je glavni zgoditak čak 10 milijuna bodova. Postanite korisnik American Express kartice bez upisnine i članarine i pretvorite svoje račune u nagrade. Nazovite 0800 377 555. Natural Wealth Detox i Diet. Dijeta sa zelenim čajem, mršavljenje i detoksikacija u jednom potezu. Natural Wealth Detox i Diet. Iz srca Slavonije donosimo vam mlijeko sve do vašeg stola. Vaše omiljeno Megle mlijeko. Od sada u novom, praktičnom pakiranju. Lako se otvara i zatvara, štedi prostor u hladnjaku, te čuva idealnu svježinu Megle mlijeka, koju svi vole. Megle, mlijeko na kvadrat.